Dragi učenici, lijep pozdrav! Dobrodošli u video lekcije iz biologije. Moje ime je Lea Zidar Novaković, a tema ove video lekcije je evolucija čovjeka. Nakon odgledane video lekcije te odrađenih zadataka trebali biste moći opisati specijaciju čovjeka kao biološke vrste, usporediti obilježja pojedinih vrsta hominida, analizirati utjecaj promjenjivih životnih uvjeta na evoluciju čovjeka. Molim vas da pripremite svoje bilježnice iz biologije i olovku, te da tijekom video lekcije obratite pozornost na sljedeće ikone. Prva ikona znači da trebate zaustaviti video lekciju i zapisati traženo u svoje bilježnice iz biologije. Druga ikona znači da ćete zaustaviti video lekciju i razmisliti o postavljenom pitanju. Treća ikona znači da trebate upisati poveznicu u preglednik mrežnih stranica ili skenirati QR kod koji vas vodi na određeni sadržaj. Četvrta ikona znači da trebate pogledati video zapis, dok peta ikona znači da trebate istražiti dodatnu literaturu. Prije nego što počnemo govoriti o porijeklu čovjeka, prisjetimo se taksonomskih kategorija u koje svrstavamo čovjeka. Čovjek pripada carstvu animalija, odnosno životinja, koljenu kordata, odnosno svitkovci, razredu mamalija, odnosno sisavci, redu primates, porodici hominide, rodu homo. Vrstu suvremenog čovjeka nazivamo homo sapiens, što u prijevodu znači razuman čovjek. Razuman čovjek, odnosno homo sapiens, jedina je preživjela vrsta roda homo, koja se evolucijski prilagodila uvjetima okoliša. Do pojave danas živuće vrste čovjeka doveo je niz evolucijskih promjena. Razmislite i navedite zajednička obilježja sisavaca. Navedite još neke redove sisavaca. Podrijetlo evolucija primata. Danas u red primata ubrajamo od oko 300 do preko 500 vrsta, dok je tijekom evolucije taj broj bio puno veći. Pojava prvih modernih primata nastupila je prije otprilike 50 milijuna godina. Prvotni primati su bile male životinje koje su se kretale pomoću sva četiri uda koji su bili prilagođeni za penjanje. I danas među živućim primatima postoji velika raznolikost. Dok su određeni primati mali i kreću se po stablima, drugi su ogromne veličine i kreću se po tlu. Međutim, svi imaju neka zajednička obilježja. S pomoću dodatne literature istražite kojim skupinama pripadaju vrste sa slika i koliko su srodne. Za vrijeme ove aktivnosti pauzirajte video lekciju. Usporedite kapucina i čimpanzu. Proučite građu njihova tijela, koje sličnosti, a koje razlike uočavate. Obilježja koja povezuju primate jesu nokti, palac, kružno pokretna ramena, kosti koje okružuju očnu šupljinu, te oči položene s prednje strane glave, pa stoga imaju binokularni vid. Jedinke s palcem, koji je nalikovao na današnji palac, imale su bolji hvat i bile su puno spretnije, što im je dalo prednost u preživljavanju. Kosti koje okružuju očnu šupljinu omogućuju povezivanje očnog mišića, te time i veću pokretljivost oka. Kod čovjekolikih majmuna, kao što je čimpanza, došlo je do boljeg razvoja mozga. Posebno je razvijen vizualni korteks u odnosu na majmune Novog svijeta. Promotrite kladogram primata. Na temelju kladograma izdvojite majmune kojima je čovjek najsrodniji. Svoj odgovor zapišite u bilježnicu, a tijekom te aktivnosti pauzirajte video lekciju. Čovjek je najsrodniji čovjekolikim majmunima. Je li se čovjek razvio od čimpanze? Objasnite svoj odgovor i zapišite ga u bilježnicu, a tijekom te aktivnosti pauzirajte video lekciju.
Pretpostavlja se kako je prvo došlo do odvajanja roda Pongo, orangutana, nakon toga se odvojila linija afričkih majmuna, gdje se prvo odvojila linija gorile, zatim linija čimpanze i tek na kraju linija hominina kojima pripada i čovjek. Od predaka roda Pan, odnosno čimpanzi, naši preci odvojili su se prije više od 6 milijuna godina. Sada u svoju bilježnicu skicirajte tablicu koju popunjavajte tijekom praćenja video lekcije. U drugi stupac upišite obilježja karakteristična za rod Pan, a u treći stupac obilježja karakteristična za rod Homo. Pauzirajte video lekciju kako bi skicirali tablicu. Promotrite slike i usporedite način kretanja čimpanze i čovjeka. Osnovna razlika koju odmah možemo uočiti je da je kod čovjeka došlo do razvoja bipedalizma. Za razliku od čimpanze koja se pri hodanju oslanja na vanjsku stranu šake. Tijekom razvoja bipedalizma došlo je do određenih razlika u građi i rasporedu kostiju i mišića udova čovjeka u odnosu na čimpanzu. Primjerice, u građi stopala nožni palac se izravnao s ostalim prstima, što je omogućilo nesmetani hod. Razvoj bipedalizma doveo je do drugih promjena u građi kostura. Promatrajući slikovni prikaz, usporedite građu kostura čovjeka i čimpanze. Kod čovjeka je zdjelica zaokrenuta više prema naprijed, te je kratka i široka, dok je kod čimpanze duga. Kod čovjeka je kralježnica u obliku dvostrukog slova S, dok je kod čimpanze ravna i pogrbljena. Kako je došlo do prestanka oslanjanja na prednje udove, prednji udovi postali su kraći u odnosu na stražnje udove. Uz navedene promjene došlo je do promjene u građi lubanje. Razmislite. Zašto se ljudska lubanja razlikuje od lubanje čimpanze? Ljudi imaju manju čeljust te veći mozak od čimpanze. Volumen mozga modernog čovjeka je oko 1400 kubičnih centimetara, dok je volumen mozga čimpanze oko 400 kubičnih centimetara. Razmislite. Koja je prednost velike naboranosti mozga čimpanze i čovjeka? Svoj odgovor zapišite ispod tablice, a tijekom te aktivnosti pauzirajte video lekciju. Kako bi dovršili popunjavanje tablice, proučite dodatni sadržaj. Sadržaj možete pristupiti tako da skenirate QR kod ili preko navedene poveznice. Tijekom ove aktivnosti pauzirajte video lekciju. Slika prikazuje pojavljivanje rodova hominina kroz vrijeme. U određenim periodima živjelo je više vrsta hominina. U nastavku video lekcije proučit ćemo najznačajnije vrste hominina koje su prethodile razvoju čovjeka. Sada u svoju bilježnicu skicirajte tablicu koju ćete popunjavati prateći informacije u nastavku video lekcije. U drugi stupac upišite razdoblje u kojem je živjela pojedina vrsta. U treći stupac upišite koje su alate koristili i do kojih otkrića su došli određeni hominini. Te u zadnji stupac kratki opis njihova života. Za vrijeme skiciranja i popunjavanja tablice pauzirajte video lekciju. Pojavom novih vrsta povećava se volumen lubanje, a s njime i volumen mozga. U literaturi se mogu pronaći različiti podaci volumena lubanje za pojedine vrste. U video lekciji navedeni su okvirni podaci volumena lubanje. Pogledajte video zapis koji prikazuje život vrste Australopithecus afarensis. Na temelju odgledanog video zapisa dođite do odgovora na sljedeće pitanje. Je li život u zajednici prednost ili nedostatak? Objasnite svoj odgovor. Odgovor na pitanje zapišite u bilježnicu ispod tablice. Video zapisu možete pristupiti tako da skenirate QR kod ili preko sljedeće poveznice.
Tijekom ove aktivnosti pauzirajte video lekciju. Postoje različiti literaturni podaci u razdoblju života roda Australopithecus. Međutim, smatra se da je živio u razdoblju od prije oko 4 do prije oko 1 milijuna godina. Fosili većine Australopitecina pronađeni su u subsaharskom području Afrike. Prvi fosili vrste Australopithecus afarensis pronađeni su 1970. U regiji Hadar u Etiopiji. Najpoznatiji je nalaz kostura poznat kao Lucy. Njezin kostur i vanjski izgled možete vidjeti na slici. Lucy je bila stara oko 25 godina, visoka svega oko 110 cm, te teška oko 30 kg. Volumen lubanje ovog roda iznosi oko 450 cm kubičnih, također postoje različiti podaci, dok su određene vrste imale i volumen lubanje veći od 500 cm kubičnih. Većina pripadnika roda Australopithecus hodala je dvonožno. Razmislite, je li bipedalizam prednost ili nedostatak? Bipedalizam ima prednosti i nedostataka. Naprimjer, uspravan hod smanjuje površinu tijela koja se izlaže suncu i tako omogućuje učinkovitiju termoregulaciju. Bipedalizmom se mogao dobiti bolje pregled nad okolišem, te su se oslobodili prednji udovi za sakupljanje. Nedostatak bipedalizma bio bi, na primjer, otežan porod zbog promjene zdjelice. Na temelju odgledanoga videozapisa koji prikazuje život vrste Homo habilis, odgovorite na sljedeće pitanje. Koji napredak uočavate kod vrste Homo habilis u odnosu na prethodni rod? Odgovor na pitanje zapišite u bilježnicu ispod tablice. Videozapisu možete pristupiti tako da skenirate QR kod ili preko sljedeće poveznice. Tijekom ove aktivnosti pauzirajte video lekciju. Homo habilis je jedna od najstarijih vrsta koje pripadaju rodu Homo. Živio je prije oko 2,4 do prije oko 1,4 milijuna godina. Volumen lubanje bio je oko 700 cm kubičnih, a prosječna visina bila je oko 140 do 150 cm. Imao je spretnije ruke od Australopiteka, pa je radio jednostavne alate, te je gradio skloništa od pruča. Vjeruje se da je Homo habilis za vrijeme paleolitika ovladao izradom i uporabom prvog kamenog alata. Takozvana olduvajska kultura naziv dobila po nalazištu Olduvai. Ova kultura naziva se kultura oblutaka, sačinjenog od kamenih krhotina. Ove su kamene krhotine bile složenije od bilo kakvog ranije korištenog alata, što je vrsti Homo habilis davalo veću prednost u preživljavanju u neprijateljskom okruženju od bilo kojeg drugog primata. Postojala je podjela rada između jedinki i briga o potomcima. Homo ergaster ili afrički Homo erectus je izumrla vrsta roda Homo koji je živio u istočnoj i južnoj Africi prije oko 2 do prije oko 1,3 milijuna godina. Drugi dio imena ergaster dolazi od starogrčke riječi onaj koji radi. Neki znanstvenici vrstu Homo ergaster smatraju posebnom vrstom, ali većina misli da je to Homo erectus koji je živio u Africi. Volumen lubanje iznosio je između 600 i 910 kubičnih centimetara, no ne može se s točnošću reći koliki je volumen bio s obzirom na različite literaturne podatke. Koristio je puno raznolikije kameno oruđe od vrste Homo habilis. Smatra se da je društvena zajednica bila slična zajednicama modernih lovaca sakupljača. Smatra se da je ergaster prvi koristio glasanje slično ljudskom govoru. Pogledajte video zapis koji prikazuje život vrste Homo erectus. Na temelju odgledanoga video zapisa odgovorite na sljedeća pitanja. Koje važno otkriće povezujemo s vrstom Homo erectus? Zašto je to otkriće poboljšalo njihovo preživljavanje? Objasnite svoj odgovor. Odgovore na pitanja zapišite u bilježnicu ispod tablice. Video zapisu možete pristupiti tako da skenirate QR kod ili preko sljedeće poveznice.
Pauzirajte video lekciju. Smatra se da se Homo erectus pojavio prije oko 1,9 milijuna godina i živio je do prije oko 200 tisuća godina. Povećani volumen lubanje od oko 900 do 1000 cm kubičnih podudara se s uporabom sofisticiranog kamenog alata te uporabom vatre. Bio je vješt lovac. Kod vrste Homo erectus dolazi do proizvodnje zvuka u svrhu komunikacije među jedinkama. Njegovi fosili pronađeni su na više kontinenata. Razmislite. Na što ukazuje pojava fosila na više kontinenata? Homo heidelbergensis izumrla je vrsta roda Homo koja je živjela prije oko 600 tisuća do oko 300 tisuća godina. Volumen lubanje bio je sličan volumenu mozga vrste Homo sapiens. Možda je posljednji zajednički predak vrste Homo sapiens u Africi i neandertalca u Europi. Ostaci kostiju nađeni u Španjolskoj ukazuju na to da je Homo heidelbergensis možda bio prva vrsta roda Homo koja je sahranjivala preminule. Prvi fosili neandertalaca pronađeni su u dolini Neander u Njemačkoj, po kojoj je ova vrsta dobila i naziv. Neandertalac je izumrla vrsta roda Homo, srodna suvremenoj ljudskoj vrsti Homo sapiens. Živjeli su prije oko 200 tisuća do oko 27 500 godina. Kod ove vrste karakteristični su izraženi nadočni lukovi. Građa tijela bila je robusna, prilagođena hladnim klimatskim uvjetima. Prosječna visina iznosila im je oko 160 do 170 cm, a težina između 64 i 82 kg. Volumen lubanje bio je oko 1500 do 1600 cm kubičnih. Živjeli su kao lovci i sakupljači. Kod neandertalaca je uočeno sahranjivanje preminulih, te se pojavlja i umjetnost. Najpoznatije nalazište neandertalaca u Hrvatskoj je nalazište u Krapini, koje je 1899. otkrio geolog i paleoantropolog Dragutin Gorjanović Kramberger. Starost nalaza procijenjena je na otprilike 125 tisuća godina. Ostaci su pronađeni u polupećini na brijegu Hušnjakovo. Također, u Hrvatskoj postoji još jedno važno nalazište neandertalaca, a to je Špilja Vindija pored Varaždina. Prije otprilike 195 tisuća godina došlo je do pojave vrste Homo sapiens. Nova istraživanja pokazuju da se pojavio i ranije. Prvo nalazište ove vrste bilo je u pećini Cro-Magnon u Francuskoj, pa od tuda i naziv za te predstavnike Cro-Magnonac. Starost fosila procjenjuje se na oko 30 tisuća godina. Cro-Magnonac je anatomski moderni oblik vrste Homo sapiens sapiens, a postoji nalazi arhaičnih oblika vrste Homo sapiens u Africi. Volumen lubanje kromanjonca bio je oko 1400 cm kubičnih. Izrađivali su alate, gradili nastambe, te su pokapali svoje mrtve. Također bavili su se s umjetnosti. Razmislite. Zašto je kod ove vrste došlo do redukcije dlakavosti tijela? Postoje dvije hipoteze o razvoju vrste Homo sapiens. Prva hipoteza se naziva hipoteza o jedinstvenoj evoluciji suvremenog čovjeka, out of Africa, te govori kako se vrsta Homo sapiens razvila u Africi iz vrste Homo erectus, te se proširila po cijelom svijetu. Druga hipoteza se naziva hipoteza višeregionalne evolucije čovjeka, te govori kako se vrsta Homo sapiens razvila iz vrste Homo erectus u više odvojenih zemljopisnih regija. Ako niste, sada popunite tablicu traženim podacima. Po potrebi ponovno pogledajte video lekciju. Ponovimo. Na postavljena pitanja odgovorite u bilježnicu, a tijekom odgovaranja na pitanja pauzirajte video lekciju. Koje promjene u građi kostura su omogućile razvoj bipedalizma? Zašto u genomu modernoga čovjeka nalazimo sekvencije koje odgovaraju genomu neandertalaca? Objasnite važnost pojave govora.
Usporedite boju kože prvih hominina i vrste Homo sapiens. Koju razliku uočavate? Objasnite. Postoji li poveznica između volumena mozga i izrade sofisticiranijih alata? Objasnite. U bilježnici zabilježite tri ključne informacije koje ste saznali tijekom praćenja video lekcije koje su vam u potpunosti jasne. Dvije činjenice za koje smatrate da ste ih djelomično razumjeli. Jedan pojam koji vam je ostao nejasan. Tijekom ove aktivnosti pauzirajte video lekciju. Hvala vam što ste učili sa mnom. Srdačno vas pozdravljam do sljedeće video lekcije.